Anja je tek šturim priopćenjem objavilo da kreće unapređenje informatike u osnovnim i srednjim školama. Uključujemo sada Leonu Šiljek koja ipak donosi više detalja. Leona, što doznaješ? Jedino što sam uspjela doznati, i to neslužbeno, je da bi tek početkom nove školske godine, dakle od jeseni, od rujna, trebala biti informatika primjerenija 21. stoljeću. Trenutno se nalazim na satu informatike prvog razreda srednje škole i dakako oni su svoje udžbenike osuvremenili, uče po novom programu, ali isto tako u onom službenom programu stoji i da se iz informatike uči i o disketama. Većina njih ne zna što je disketa, imaju čak i nekakve šaljive odgovore, kažu da je to znak za save isprintan na 3D printeru. Disketu sam koristila i ja, ali prije više od 10 godina. 10 godina u sustavu IT-a, u informatici znači kao i jedno tisućljeće. Što se treba promijeniti? Danas sam razgovarala sa IT stručnjacima. Evo prijedloga. Tomislav i Hrvoje znaju da disketi nije mjesto u 2017. u programu za informatiku. I dok ministarstvo obećava promjene bez ikakvih rokova, stručnjaci znaju što treba. Već krenuti u najnižim razredima sa uvođenjem razmišljanja, odnosno problem solvinga, kreativnog i logičkog razmišljanja kroz radionice programiranja. To je već danas moguće zato što već postoji infrastruktura. Uvođenje računarstva i programiranja u škole, i to već od najranije dobi, od osnovne škole, ne zbog toga što želimo da svi klinci budu u životu programeri, nego zbog toga što živimo zaista u digitalnom svijetu koji moramo razumijevati da bi ga mogli nekako lakše, bolje mijenjati. Tu nestaju savjeti onima koji trebaju donijeti jedinstven nastavni plan i program. Drugi korak je zapravo povezati taj formalni sustav obrazovanja sa klubovima, sa volonterima, sa ljudima koji već sada rade izvan sustava i pomažu da se djeca obrazuju. Ključna stvar je naučiti ih upravo tom računalnom razmišljanju. Nije nužno ih učiti pojedinim programskim jezicima, iako je dobro da imaju primjenjiva znanja, ali pravi način je upravo to, naučiti ih tom nekom pravilnom razmišljanju. Dok IT sektor munjevito napreduje, oni koji bi ga trebali pratiti kaskaju. Stručnjaci upozoravaju da je krajnje vrijeme za promjene. Treći dio je da se već sad unutar ove školske godine krene sa radionicima kako bi se već počele provoditi aktivnosti da od školske godine koje počinje u 9. mjesecu već to bude implementirano. Tehničari za računalstvo još uvijek rade po programu iz 90. godina, dok je novi program koji je prije 5 godina vidio svjetlo dana još uvijek u eksperimentalnoj fazi. Vjerujem da bi trebalo apelirati na ministarstvo da značajno ubrza takve procese. Nenad Bakić sve ove probleme je davno prepoznao, a baš jutros vlada je odobrila gotovo $500 000 za kupnju 3750 mikrobitova za škole. Već godinama donira robote i zbog toga što čini za 0 kuna nailazio je na otpore. Trebamo motivirati najbolje profesore u školama jer nije istina da nema novca u školama i nije istina da se mora raditi loše. Naravno, u školama je velika uravnilovka, a najbolji profesori mogu naći načina i raditi u pravom smjeru. Hrvatska stvarnost je s jedne strane informatika prema zastarjelom programu, a s druge nedostatak radne snage u IT sektoru.